Pozdrav priča ljupci, vrijeme je za novi izazov, pogodite knjigu da vidim hoćete li uspjeti danas pogoditi jednu od mojih najdražih slikovnica iz djetinjstva. Još uvijek postoje u novim izdanjima, ja sam imala stare koje nažalost više nemam, nekome sam ih poklonila, ali ako ga je usrećio nema veze, još bolje. Dakle, ja počinjem čitati, prva dva odlomčića ću vam pročitati, kad prestanem čitati razmotat ću knjigu i pokazati vam o kojoj se knjizi radi, nadam se da će netko pogoditi prije nego što razmotam knjigu. Počinjemo. Maja najviše voli ići na farmu tete Lucije. Cesta prema farmi prolazi kroz žitna polja. Ana, Maja i djed Lujo uživaju u putovanju. Nikad još nisi bila na farmu, pita Maja Anu. Zar stvarno nikad nisi bila? Začuđeno upita Maja. Već izdaleka vidi se farma. Klik, klak, čuje se djedov bič. Hop, magarac požuri i kasom stižu nasred dvorišta gdje rođak Petar dočekuje svoje goste Maju i Anu. Brzo, brzo, viče Petar, brzo ovamo. Upoznat ću vas s novim prijateljima, Piletom, Golubom, Zekom i s još puno, puno drugih životinja. Biće nam zabavno. To je bio početak priče. A vi sad razmislite o kojoj se priči radi ili barem o kojem se glavnom liku, jer to je cijela serija knjiga. Dok ja nježno razmotam ovaj moj omot. Ne ide nježno dalje. Evo ga, uspjet ćemo. Da vam pokažem o kojoj se knjizi radi. Dakle, radi se o knjizi iz ciklusa o knjigama o Maji, Maja na farmi. Maja na farmi, jedna od prekrasnih dječjih knjiga, ovaj put je Maja bila na farmi. Uživajte u dobrim knjigama, bok!